Pozdrav, ja sam Neo Inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo BMW serije 3 320 diesel iz 2020. godine i prijeđenih 92.000 km. Vozilo nam dolazi sa 2.0 dizelskim motorom snage 140 kW, UM Sport paketu opreme, vozilo je u odličnom stanju, provjerili smo ga sa uređajem za debljinu laka i ustanovili da se vozilo nalazi u prvobitnom laku. Sa vozilom dolaze 18 colne aluminijske felge. Gume su nam u odličnom stanju, uz vozilo ide i dodatni set guma. Vozilo nema apsolutno nikakvih karoserijskih oštećenja, kao što sam rekao, u odličnom stanju. Imamo stražnja LED svjetla, stražnji parkirni senzori, stražnja parkirna kamera, sportski spoiler, stražnja tonirana stakla, krovni otvor koji se elektronički otvara i zatvara. I sa prednje strane imamo prednja LED laser svjetla, prednji parkirni senzori i imamo na prednjoj šajbi kameru za line assist. Ovdje bih istaknuo odmah i head-up display. Gepek, klasični kod trojke. Napomenuo bih da uz vozilo ide 2 godine tvorničko Premium Selection BMW jamstvo. Stražnja klupa, kožnoj izvedbi, maksimalno očuvana. Ovdje nam je središnji naslon za ruku sa 2 cup holdera, individualni klima uređaj i dodatna 2 USB-C motora. S prednje strane sjedišta podesiva po visini, elektronički, a na vozačim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje, sklapanje retrovizora. Imamo opciju na vozačevim vratima i memoriju siceva. Automatski je mjenjač, a ispred nas je multifunkcionalni kožni volan. Imamo papučice za F1 šaltanje brzina. Tempomat nam je sa lijeve strane. Digitalna instrument ploča. Volan nam je u M izdanju. Auto uredno radi, uredno se ponaša na cesti. Nemam apsolutno nikakve zamjerke za vozilo. Ovdje nam je navigacijski sustav upaljen, dvozonski automatski klima uređaj. Napomenuo bi da vozilo ima i opciju grijanja sjedala na suvozačevom sjedištu. Vozilo smo provjerili dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka, tako da vozilo je uredno i, kao što sam rekao, elektroničko je otvaranje i zatvaranje krovnog otvora. Vozilo je za svaku preporuku, uredno servisirano, odrađen je nedavno i mali servis, tako da vozilo će biti dostupno danas na Neostar stranici. Za njega zatražite probnu vožnju, gdje će biti prisutan Neo Inspektor za vama, prođemo sve detaljno. Uz auto ide 12-mjesečno Neostar jamstvo i auto moguće financirati putem leasinga. Svaka preporuka za vozilo, pa se vidimo.